Isto tako što se tiče županija, one odavno ne ispunjavaju svoju ulogu, županije nisu ispunile svoje ni obrazovnu ulogu, ni zdravstvenu ulogu, isto tako ni kod gospodarenja otpadom. Akcijski plan za reformu javne uprave 2014-2020. koja je strategija donosena još za vrijeme SDP-ove vlade 2015. godine, nema pomaka. Prema odgovoru Ministarstva rada i mirovinskog sustava, od ukupno 880 milijuna kuna iskoristili ste svega 17 milijuna kuna. Tražim ovu vladu izvješće o provedenim mjerama, jer ova reforma se jednostavno ne provodi. Danas gospodin Plenković hvali se kako imamo povjerenicu za demografiju, a u Hrvatskoj je stanje takvo da od silne demografske politike naša djeca eto nemaju ni školu ni nastavu. Krajnje vrijeme da preuzme odgovornost političku za ono što se događa u ovoj zemlji i da odstupi. Hvala.